Na početku našeg mandata ovo smo naveli kao jedan od ciljeva, ali veliku želju. To je da Hajduk napokon ima i žensku selekciju, ali u pravom smislu riječi. I drago mi je da evo, danas s jednim odmakom skoro godinu dana gdje smo, da tako rečem, skenirali situaciju u ženskom nogometu u Hrvatskoj, pa onda i u Splitu, nakon razgovora i sa ženskim nogometnim klubom Split i ženskim nogometnim klubom Marijan, odlučili smo se na ovu poslovnu tehničku suradnju koja će biti godinu dana plus dvije. Ja se nadam za tri godine da će ženski nogometni klub Hajduk, kako se sad i formalno zove, biti sastavni dio hajdučke obitelji. Do tad ćemo kao Hajduk davati poslovno tehničku suradnju, to je cijeli visibility, ogroman marketinški potencijal, a oni će nastaviti raditi kao udruga, tako da s ovom prilikom zahvaljujem i predsjednici Mateji, ali posebno Gosparu Jozu koji je ustvari 18 godina svog života dao u ženski nogometni klub Marijan i gospodinu Ozrenu i gospodinu Jakovu koji su svojim entuzijazmom ustvari doveli do ovoga. Tako da onaj ženski nogometni klub Marijan koji mi znamo od ove sezone, od današnjeg dana nastupa kao ženski nogometni klub Hajduk. Cilj za ovu sezonu je, naravno, s obzirom da se natječu u drugoj ligi, ulazak u prvu ligu, a onda sljedeće godine uz snagu Hajduka i uz jednu ambicioznost i prilagodbu godinu dana na novu situaciju, borba za vrh, a onda kasnije i Liga prvaka, ono u stvari čemu teži Hajduk da teži u svim selekcijama. Borba za naslove u svim selekcijama. Povijesni trenutak za ženski nogomet, ne samo u Splitu, već i u cijeloj Hrvatskoj. Hajduk, naš najveći klub, napokon je dobio i žensku ekipu i to može biti primjer i drugim klubovima u kojem smjeru da se kreću i na koji način da rade zapravo da razvijaju ženski nogomet. Marijan se zapravo od samog osnutka osjeća dijelom Hajduka. Mi smo uvijek doživljavali i govorili da su Hajduk i Poljud naš dom, tako da smo, malo je reći, presretni i ponosni što smo postali Hajduk i zahvalni smo Hajduku i gospodinu Jakobušiću što su nam zapravo dali povjerenje i mi ćemo dati sve od sebe da to i opravdamo i naravno ne razočaramo ni navijače. Mi smo do sada imali boravište na Poljudu, a evo, prepisali smo sebi prebivalište i stvarno smo zahvalni za sve ovo. Trenutni cilj nam je ulazak u prvu ligu, vraćanje gore i naravno kao i svakom klubu osvajanje gornje tablice i daljnji napredak. Smatram da je ovo jedan povijesni trenutak kako za sve naše cure, tako i za ženski nogomet općenito, jer ovo je prilika koja se jednostavno ne propušta nositi dres i grb ovoga splitskog velikana. Pa ciljevi u budućnosti prvenstvo je povratak u prvu ligu, nakon toga uspjehe nizati i dalje.